I bok ljudi, ja sam Davor, dobrodošli nazad na moj kanal. Prije više od godinu dana gledali ste kako renoviramo dnevni boravak i kako mijenjamo veliku onu garnituru koja su bila iz tri dijela za jednu veću u jednom dijelu kutnu sivu garnituru koja je bila puno veća za prostor, onako bila je super za gledanje filmova, za uživanje, te smo s njom zamijenili onaj drveni klub stolić, onaj bijeli, za crni kameni koji smo isto tako napravili po mjeri prema nečemu što smo vidjeli na internetu. Tada smo stavili nove paravane, dali prostoriji cijeli jedan novi look, no kako je prošla zimska sezona, tako smo shvatili da smo zapravo zagušili prostor i da nismo postigli ono što nam je nekako bio cilj, da smo htjeli da sve bude neko otvoreno, da bude svjetlo, da bude prozračno, da smo samo tim sivilom nekako skroz ubili tu prostoriju koja je zapravo ogromna, da smo je zatvorili. Tako da, ova cijela renovacija bila je inspirirana time da otvorimo prostor. Prvi korak u svemu tome bio je odlazak na Sarajevski sajam namještaja 11.5. gdje smo došli vidjeti ponudu Sitforma i na prvi pogled se zaljubili sa bubbly modelom modularne garniture koju bismo mogli super uklopiti u naš prostor. Prethodno smo već gledali kataloge Sitforma i u njima vidjeli nekoliko modela koji su nam zapali za oko, no ekipa nam je rekla svratite na sajam, tamo ćete vidjeti najbolje modele i zaista nisu lagali. Na prvi pogled kad smo vidjeli bubbly, rekli smo to je to, ovo je taj model, naručili i sve je bilo super. Super je kad smo radili narudžbu za sofu to da smo mogli birati materijal, boju, štofa i svega što se može izabrati, znači različite materijale, različite štofove, različite boje i tako smo izabrali onu koja nam najviše odgovara našoj viziji prostora i zaista smo zadovoljni time. S obzirom da se narudžba čeka između 30 do 45 dana, nama je to svako odgovaralo jer smo od tog dana narednih, ja mislim da skoro dva mjeseca proveli u Turskoj, tako da dok smo se mi vratili, nama je namještaj u potpunosti već stigao i bio je spreman za isporuku, što je nama bilo odlično jer smo mogli odmah nastaviti dalje sa planovima. Sljedeći korak u renovaciji, točnije nekako prvi korak od čega se kreće, su zidovi. Za boje zidova izabrali smo naravno Ljubju Pol Classic i Gold boje za zidove. Također, jako sam sretan što mogu reći da smo s Ljubom ostvarili i suradnju na ovom videu. Za zidove u dnevnom boravku odlučili smo da idemo sa nijansom skoro bijelih, znači to su kao podtonovi koji se mogu dodati u bijele boje da bi vaš prostor dobio neku novu dimenziju, da biste postigli neki drugačiji vibe u prostoru. Mi smo birali iz one velike palete njihovih skoro bijelih boja i na kraju u nekakvom dogovoru i u komunikaciji i sa arhitekticom i sa prijateljima i sa vama na Instagramu došli do zaključka da će ta boja definitivno biti boja kefira. Za cijeli ostatak stana i za sve plafone u stanu izabrali smo Ljupol Classic bijelu boju, kao što ime samo kaže klasik je. Nekako ona je uvijek prvi izbor kod bijele boje u stanu i zaista je nekako nepogriješivo da idete sa njom. S obzirom da smo kod zidova, napravili smo još jedan hrabri korak i odlučili se da napravimo štukature, točnije lajsne, u cijelom dnevnom boravku da damo taj neki novi moderni pariški vibe stanu i definitivno moram priznat da nismo pogriješili. Lajsne, čim smo našli ono što nam se sviđa, smo impulzivno naručili i odmah su nam stigle onako u roku 48 sati su nam već bile na adresi, što je super, čak mislim da je bila i subota kad su nam stigle, tako da smo morali naći majstora i to je definitivno bio najteži dio procesa, naći majstora koji će ih postaviti, koji to može dobro napraviti. Mi smo na preporuku prijatelja angažirali jednog majstora koji je bio super, dobro odradio posao, s obzirom da kako smo već tražili majstora nismo ga mogli naći, mi smo razmišljali o tome da sami postavimo lajsne, ali kad smo pogledali puno YouTube videa i vidjeli da, da ljudima nekako ne ispadne to baš tako dobro, ovaj majstor je odradio odličan posao, definitivno 100 puta bolje nego što bismo mi sami to mogli napraviti, ali da bi moglo biti bolje, naravno mogle ono neke sitnice, no naravno prostor je sad savršen, tako da nećemo ići u te sitnice. Za lajsne nam je sve skupa trebalo oko 10 sati da se postave i moram priznati da je zaista bio dug proces. Mi smo mislili da što može trajati svega 3-4 sata, no kad je krenulo, jednostavno nije bilo kraja. Dok je majstor postavljao lajsne u dnevnom boravku, majstor iz Ljuba krećio je spavaće sobe u stanu, tako da on se je posvetio tim sobama, da zidovi budu fino okrećeni, da se to može posušiti, da već možemo tu istu večer normalno spavati. Prije nego što su se krećili plafoni, izvadili smo i svu ugradbenu onu LED rasvjetu koja nam je bila u onim LED panelima u plafonu. Tako da to nije bilo to i to je bila prva odluka koju smo htjeli napraviti da njih zamijenimo i da nam sve budu iste. Drugi dan bio je posvećen
farbanju, dnevnog boravka kuhinje i ostatka stana. To je bila jedina stvar koja se trebala napraviti s obzirom da su se lajsne sušile preko noći i moram priznat da sam jako sretan što smo izabrali nijansu kefir. Ne znam da li se može primijetiti za mene da on ima onako lagani zelenkasti poton. Kefir skoro bijela nijansa boje je definitivno doprinijela te nekakav cozy vibe, pogotovo sad kad je stigao i namještaj i kad smo sve stavili. Točno se vidi da je bila bilo koja druga nijansa da bi možda stan izgledao previše monotono, a ovako taj zid daje definitivno jedan skroz drugačiji vibe. Moram vam priznat da kada su mi rekli da su to boje kao skoro bijele, ja sam mislio da će one biti puno jače i puno intenzivnije, no one su zaista, kako im ime kaže, skoro bijele. Onako, razlika je neprimjetna, no kada vidite da su plafoni bijeli, možete vidjeti jako veliku razliku. Plus, kada, na primjer, direktno sunce ulazi u stan, prije se na zidovima mogu vidjeti onaj žuti odsjaj, sada toga više nema, tako da je cijeli dan u prostoriji nekako jednaka boja. Treći dan renovacije bio je posvećen postavljanju ugradbene rasvjete. Kao što sam vam rekao, onu staru smo morali zamijeniti tako da bi nam sve izgledalo jednako i novo i htjeli smo staviti nešto puno modernije, nešto cool, nešto što će zaista se lijepo uklopiti sa tim plafonom. Za rasvjetu smo se obratili kompaniji Manedra i u konzultacijama s njima na cijelom ovom projektu došli smo do nekakvog idealnog rješenja što se tiče te ugradbene rasvjete. Izabrali smo rasvjetu brenda 4Light. Možete vidjeti ovdje, ću vam negdje ostaviti slikicu kako je to izgledalo prije i kako su izgledali ti njihovi paneli. I onda smo ih ugradili sve u plafone. Moram priznati da je to bio jedan od zabavnijih dana, pošto nismo nešto puno morali hoditi okolo ni brinuti, nego samo je bilo onako, ajde to odradimo. S obzirom da su ovi LED paneli puno veći od starih, trebao se proširiti promjer ovih rupa na našem plafonu. I kako je kod nas rigips, to je vrlo lako, no to se trebalo napraviti tako da nam je jedin pomogao. I kad smo stigli, nismo znali kako izmjeriti taj promjer. A fi je bio 9, Amer je doslovno došao i zvuko tanjur iz ormarića, rekao koliko je ovo? 9. Tako da imali smo savršenu vodilju da izbušimo rupe tanjurom. Ostavili smo novu rasvjetu koja sad izgleda fenomenalno i eto, sve u svemu, time smo završili treći dan. Jako smo zadovoljni kako su ispali zidovi, definitivno jubove i jupol boje su bile nešto što su zaista pridonijele ovom prostoru. I hvala jubu na ostvarenoj suradnji i zaista nam je drago što smo mogli sa vama podijeliti naše iskustvo. Za sve informacije ostavit ću vam dole link na njihovu stranicu, tako da možete pogledati sve te nijanse skoro bijelih koje su sad vrlo popularne, tako da kod njih možete izabrati i vidjeti koja vam se najviše sviđa. I eto ljudi, to je bilo to za ovu prvu epizodu renovacije stana. Nadam se da vam se svidjela. U sljedećoj epizodi stiže namještaj, stiže nam rasvjeta, uglavnom sve u svemu. Biramo tepihe, bilo je kaotično, ali više o tome u sljedećoj epizodi za svega par dana. Nabacite like, kliknite subscribe kako ne biste propustili niti jedan novi video. Ako me želite pratiti na društvenim mrežama, imate sve linkove dole u opisu. I eto, to je to. Hvala vam puno na gledanju, vidimo se u sljedećem videu. Ćao!